Dobrodošli u novi video. Tema današnjeg videa je izrada adventskog vijenca kojeg sam ove godine odlučila potpuno izraditi sama. Za bolji ugođaj koristila sam Bolsius svijeće. Definitivno daleko najbolje svijeće koje sam uspjela naći trenutno na tržištu. Ne samo da miriši u staklenci, nego kad ju zapalite miriši, ali zaista cijela prostorija. Ova dva drvena podložka koja sam još imala od prije koristit ću kao jednu plohu u sredini adventskog vijenca koji će mi držati svijeće i dekoracije. Njega sam pričvrstila sa vrućim ljepilom. Materijal koji sam koristila za izradu u većini slučajeva sam već imala još od prijašnjih godina. Ono što sam ove godine nadokupila, to je mahovina za 1 euro. To je ova jutena vreća, odnosno juta koju sam platila 50 centi. I naravno 4 svijeće. Uvijek volim imati friške svijeće svake godine. Svaka je došla 55 centi. Kao što vidite, koristit ću prirodne materijale, sve ono što možemo inače naći u prirodi, od cimet rolica, šešera, drvetove kore i mahovine. Ovaj drveni vijenac sam kupila jako davno i on mi je jako dobar zato što ga mogu koristiti u svim godišnjim dobima. Sada ga koristim za zimske dekoracije, on također može poslužiti i za ljetne dekoracije, za Uskrs ga vrlo rado koristim, tako da je stvarno multipraktik. Ideja je da ovu jutenu vreću, odnosno traku, omotam jedanput oko vijenca i napravim jednu zgodnu, malo veću mašnu na koju ću onda dalje stavljati dekoracije, čisto da vijenac nije običan, da malo bude posebniji i da malo odskače od onog klasičnog izgleda vijenca. Ove dvije drvene podlogice koje smo ljepili dolaze u sredinu. Ljepila sam dvije zato što bi jedna praktički propala unutra, pa čisto da imamo veću podlogu za rad. Na to dolazi mahovina, ona je malo suha i malo se raspada, ali mene to osobno ne smeta. Sad nam je došlo na red da pripremimo i 4 svijeće. Moja ideja nekako manje je više, pa sam odlučila svijeće napraviti, odnosno malo ukrasiti sa koncem koje sam jednostavno omotala, nisam ljepila jer kasnije kad završi advent onda mogu svijeće koristiti u neku drugu svrhu. Ideja je znači da od šešera otkinemo ovaj jedan mali komadić, malu capicu i flomasterom napišemo jednostavno broj 1, 2 i 3, te sa vrućim ljepilom zalijepimo na omotani konac. Vrlo jednostavno, vrlo praktično, vrlo prirodno, tako da probajte se poigrati zapravo sa prirodom i sa prirodnim materijalima koje možemo sami ubrati i donijeti iz prirode. Tako sam ja ove šešere jednostavno kad su popadali sa drveća ubrala
vani na cesti, odnosno pokupila vani na cesti i sad je koristim za dekoraciju adventskog vijenca, a inače je možete koristiti i za jesenske dekoracije. Uglavnom pun mi je balkon šešera. To otprilike ovako izgleda, vrlo jednostavno i vrlo decentno u skladu sa prirodom. I sada igra može početi. To je uvijek onaj najbolji dio posla kad slažete sve te sitne dekoracije i na kraju uživate u plodovima svog rada. Ovu kućicu također nisam kupila, već je imam par godina, ona je keramička. Inače služi kao stalak za onu visoku tanku svijeću. Koru od drveta ja osobno neću zalijepiti za vijenac, jer vijenac ću koristiti i dalje kad advent prođe. Ovako dosta izgleda stabilno. Koristim koru čisto iz razloga da svijeća bude stabilnija i slučajno, ako bi svijeća kapala, da ne bi pokapala po mahovini i da ne bi pokapala po drvenom vijencu. I dok tako ja namještam svijeće i mahovinu i premještam u kućicu, jer naravno svaka stvarčica mora biti savršeno u milimetar na svom mjestu i to je uvijek proces koji jedno vrijeme kod mene traje, ali to su slatke brige. Možemo malo prokomentirati ovu svijeću koja sa strane gori. Naime, na samom početku sam rekla da se radi o Bolsius svijeći. Ja sam jednom prilikom dobila od mame na poklon. Ona ju je kupila u Hrvatskoj, u Milleru. Ne znam točno koliko dođe. Ova veličina konkretno može gorjeti 24 sata plus minus i miris je jabuka cimet. Ima naravno i ostalih mirisa. Vanilja mi je jedna od najdražih mirisa. Potpuno je načinjena zapravo od ekoloških i prirodnih materijala. Mene u Njemačkoj je koštala, kad sam je naručila preko internet stranice, 4,5 eura i mogu reći da definitivno je za svaku preporuku, jer je za sada jedina svijeća koja zaista miriši. Kad ju zapalite, vaš dnevni boravak ili gdje ćete ju već koristiti zaista miriši. Na adventskom vijencu još dolazi do onog zadnjeg tača, to su dekoracije na mašnici. Zalijepila sam vrućim ljepilom šešere, manje, veće, srednje. Još će na to doći sa unutarnje strane i ove cimet rolice. Njih isto neću lijepiti jer kasnije ću opet te cimet rolice iskoristiti za neke druge dekoracije. Ako još niste, svakako se pretplatite na moj kanal i stisnite ono malo zvonce kako biste uvijek dobili friške obavijesti kad izlazi novi video.
Ukoliko vam je ovaj video bio koristan i inspirativan, ne zaboravite ga lajkati. Ja vam želim nadu i vjeru, mir, ljubav i radost u ove blagdanske dane. Ostanite mi zdravi, čuvajte se, a mi se svakako gledamo u nekom drugom videu.